pozdrav. Evo, na ovom primjeru nukleusa kod kolege pokazat ću na koji način ga se proširuje sa 7 na 10. Znači, on je ovim zapircima, ovom pčelom u mreži pokazuje da je vrijeme da se on proširuje, da ne bi došlo do zarojavanja zajednice u vrlo kratkom vremenu, jer on sada više stvarno nema kamo. Znači, prebacujemo okvir po okvir u novi nastavak standardne LR košnice, pazeći naravno da ne zagubimo maticu. Evo, način na koji smo složili okvire onim redom kako su bili u nukleusu, s tim da ostavljamo prazna mjesta, tri komada u koje ćemo staviti ili satne osnove ili izgrađeno sače. Ovdje konkretno smo radili i dodali dva izgrađena okvira, ovdje i ovdje, i jednu satnu osnovu na toplijoj strani košnice da bi mlada pčela gradila novo sače i na taj način smo dali prostor na matice za zalegu i zaposlili smo mladu pčelu. Pošto je hladno i još nema unosa, još jedno vrijeme treba dati prihranu i onda ćemo kroz jedno 7 do 10 dana odraditi sljedeći zahvat proširenja. Toliko za sada, pozdrav!